postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade, prozori su od marmelade. Pa evo, ja vas sve skupa pozdravljam. Ovoliki broj vas govori da se događa nešto važno, pa ja ne moram posebno naglašavati i biti posebno slatkorječiv, jer samo vaše prisustvo daje tome jednu veliku dimenziju. Mario Mandžukić, naš apsolutno najbolji igrač u posljednje 2 godine u Dinamu, konačno on je i proglašen za najboljeg igrača već 2 godine od svojih kolega. Također i naš najbolji strijelac i prvi strijelac lige ove godine i hrvatski reprezentativac. I ja već dosta dugo surađujemo i komuniciramo. Naravno da je u posljednje vrijeme ta komunikacija bila naglašenija, jer su postojali interesi određenih klubova, određenih pojedinaca koji u nogometnom svijetu funkcioniraju, koji su dolazili sa idejom Mandžukićevog odlaska iz Dinama. Naravno da su oni uspjeli zaljuljati sve skupa nas. Znači i klub, i mene, i Mandžukića, i trenera, i sportskog direktora, sve. Isto tako moramo priznati da konkretnu komunikaciju smo imali sa nogometnim klubom Werder. I drugo je sve bilo, ako bi, onda bi bilo to. Recimo konkretno, Mandžukić je bio prvi pik Wolfsburga i da je Džeko otišao u Milano, Mandžukić bi bio i meta Wolfsburga. Isto tako nije isključeno da bi mu se u dogledno vrijeme javili Portsmouth, jer ukoliko dođe do angažmana Halihodžića, onda je on također prvi pik Portsmoutha. Također je u kombinacijama bio za Hamburg i za Stuttgart. I sve to prouzročilo razne špekulacije i razne scenarije. I Mandžukić i ja smo se konačno našli danas ujutro i evo čućete i od njega osobno, vi ćete ga moći pitati, mi smo se dogovorili da Mandžo ostaje definitivno u Dinamu, bez obzira što se u kratkom roku dešavalo. Znači, nikakve ponude neće utjecati na njegovo raspoloženje, ali bolje da on to kaže, i na možebitne nervoze ili odluke da bi išao ili da ne bi išao. I ja sam čak siguran da ćemo mi do kraja tjedna već dobiti konkretnu pisanu ponudu za Mandžukića, ali to više za nas nakon današnjeg dana nije tema. Mario, ja i njegov menadžer, zastupnik, naš bivši igrač Ivan Cvjetković, smo si dali čvrsto ruku i ja u ovom trenutku zahvaljujem i prvenstveno Mariju Mandžukiću, jer on je najvažniji, zatim zahvaljujem njegovom agentu, našem bivšem igraču, koji su zajedno procijenili da ovo što mi sada želimo ove godine postići sa našim klubom je vrijedno toga da i klub i Mandžukić zaboravimo eventualne milijone i prilike da on igra u velikim europskim klubovima i da je Dinamo na prvom mjestu, i ja sam zbog toga posebno sretan i ponosan. Također, kad imam
već riječ, ali dobro, to mogu poslije govoriti. Ja bih sad dao riječ, što se mene tiče, ja sam završio, ja bih dao riječ našem Mariju Mandžukiću. Pa ništa, ja bih se složio sa svim ovim što je rekao gospodin Zdravko. Sretan sam napokon što se sve ovo riješilo. Nije mi bilo lako, dosta sam razmišljao ovih dana, to i sami znate, ali evo, donio sam tu odluku da želim, kao što sam i prije govorio u intervjuima, da želim postići nešto veliko s Dinamom. Procijenio sam da to može biti sad ova Liga prvaka i želim ostati pomoć Dinamu, želim razveseliti navijače i znam da me ekipa treba i odlučio sam da ću biti maksimalno motiviran i na sljedeće utakmice, treninge i sve, i daću sve od sebe i gledat ćete me u još boljim izdanjima. Evo, hvala lijepo. Pa ne mogu da još ne dodam jednu rečenicu. Ovo je jedan povijesni dan. I ako ste pratili, ne znam, vidim da sam nečiji osmijeh izazvao, što je legitimno. Ali, znate, mi se imamo s čime ponositi, i Mandžukić i Dinamo. Jer ja vam potpisujem životom svojim da će za Mandžukića doći pismena ponuda. Znači, nije ovo zato što Mandžukić nema kud ići. Jer u današnje vrijeme recesije, kad nitko nema za Coca-Colu, kad se transferi uopće ne obavljaju osim ovih najvećih 5-10 transfera na svijetu, odbiti takav novac, to može samo netko koji je veliki karakter, kojem je rezultat Dinama na prvom mjestu. Ja bih ga baš stvarno želio vidjeti i imamo se pravo s tim hvaliti. Stvarno bi želio vidjeti toga koji kad dobije 11-12 milijuna eura da kaže ja to neću. Baš bi želio među svima onima koji će se smijati tome i kojima je to smiješno, baš bi želio vidjeti kako bi oni to izdržali. A drugo, i Mandžukić koji bi imao 3, 4 ili 5 puta veću plaću nego što ima u Dinamu. Prema tome, ja, kako god to neko interpretirao, ja sam na to ponosan i ja inzistiram da to kažem. A na svačiju savjest je da to prenese kako hoće. I hvala ti, Mandžo, jer Mandži se dogodilo isto što i mnogim drugim igračima. A to je kad dobiju priliku i ponudu da igraju u velikim klubovima za veliki novac, svi igrači su do sad otišli van osim Mandžukića. I zato je to povijesna stvar. I zato ne vidim ovdje Alena Lisičkog, kapa mu do poda za onaj današnji tekst. Bez obzira jer se dijelovi tih riječi možda ne sviđaju Mandžukiću ili njegovom menadžeru, kapa mu do poda. Jer Dinamo je iznad svih nas. I to je Mandžukić jasno ovdje rekao i u razgovoru sa menom i kapa mu do poda. I vidjeli ste što je rekao. Vidjet ćete Mandžukića koji juriša na barikade i oduzimanje lopte i atakira i bori se za klub u prvim redovima. Jer za nas je Mandžukić, i mi ne trebamo glorificirati tuđe velike zvijezde, a u isto vrijeme pljuvati sami po sebi. Za nas je Mandžukić Cristiano Ronaldo. Jer Cristiano Ronaldo i drugi su otišli za zovom novca. I Mandžukić je bio u dilemi. Vi ste vidjeli kakvi su startovi brutalni bili na njem u finišu prvenstva. Ja sam s njim proživljavao sve te utakmice i to je bilo jedan od razloga zašto je on razmišljao otići. Znate, lako je pričati, ali kad ti dobiješ 5-godišnji ugovor vani, pa dobiješ 10 milijuna eura za 5 godina i onda pričati o ljubavi. Ali ljubav je danas pobijedila. I dozvolite da budemo barem mi ponosni ako neće biti netko od vas drugih. Također sad bih rekao, prije pitanja, bez obzira što idemo u ljubavi, što idemo u radosti, ja osobno sam izrekao novčanu kaznu od 10.000 eura
gospodinu Mandžukiću, našemu Liblingu, našemu najboljem strelcu, najboljem igraču, ali ne želimo, bez obzira u kojoj mjeri on nešto napravio ili nije napravio, prezentirano je tako kako je prezentirano i ne želimo da se to ponavlja kod bilo koga u budućnosti, jer će svatko biti kažnjen isto ili više i tu cijelu kaznu, da ne bi ispalo da Dinamo kažnjava svoje igrače da bi sebi spašavao budžet ili tako dalje, ćemo uplatiti Leoni Zajšek, 2-godišnjoj djevojčici koja boluje od rijetke bolesti leukemije, koja, vi ste pratili u medijima, da ta djevojčica se bori za život, da fali sredstava, to nisu sva sredstva koje njoj trebaju, ali evo, ovaj nesmotreni potez Mandžukića, registrirani, će otići u jednu humanu priču i mi ćemo zatražiti kontakt sa obitelji Leone Zajšek i odmah ćemo uplatiti iznos od 10.000 eura. Neka i ovaj dan bude povezan sa ovom lijepom gestom Marija i kluba i sa pomoći jednoj mladoj djevojčici. Hvala lijepo, evo možemo prijeći na vaše pitanje. Mandžukić, sad više nećemo špekulirati, Mandžukić sigurno ostaje u sezonu, prema tome mi krećemo 14. u prvu utakmicu, konačno upravo i Mandžukić je želio, ako ste registrirali finesu, on je rekao i u svojim intervjuima prije, a danas je to prelomio, želim čistu glavu. Znači, na opetovana moja pitanja što ako dođe, a ja znam i da će doći, on je rekao ne, ja sam raščistio u glavi i ja sam opet onaj stari Mandžukić. Tako da, naravno, da je Mandžukić najveće moguće ohrabrenje, to više nije ista priča s Mandžukićem i bez Mandžukića, to nam je valjda svima jasno. Oni za nas, znači doslovno, oni naš Cristiano Ronaldo, oni naš Kaka. Prema tome, mi nemamo boljega. Imaš pitanja? Hvala lijepo. Dečki, hvala vam. Hvala i sretno.